Hvala lijepa, Zoltane. Evo, ja bih uvodno se osvrnuo na današnju situaciju, odnosno ono što smo imali prilike vidjeti od strane oporbe tijekom glasovanja. Dakle, oporba je očito ujedinjena danas oporba, a ujedinjena je jedino kada želi pobjeći. Dva sata prije svih ostalih krenula na godišnji odmor. Osobe koje bježe su osobe koje najčešće priznaju da su kukavice, koje priznaju poraz i koje ne pokazuju bilo kakvu odgovornost. Što se tiče njihovih zahtjeva koji su danas bili iznijeti prilikom glasovanja, odnosno prije nego je započelo samo glasovanje, a tiču se sazivanja izvanredne sjednice, ovo nije prvi put da pokazuju svoje nepoznavanje materije, odnosno konkretno Ustav Republike Hrvatske i ostalih pozitivnih propisa. A kad to kažem, mislim da je bitno napomenuti članak 79 Ustava Republike Hrvatske, koji je vrlo jasno, potpuno nedvosmisleno propisuje tko može sazvati izvanrednu sjednicu. Dakle, to može biti većina zastupnika, odnosno njih 76, to može biti vlada, to može biti predsjednik Republike Hrvatske. I tu završava svaka priča, dakle, to je vrlo jasno i nedvosmisleno propisano u samom Ustavu. Kada govorimo isto tako o izvanrednoj sjednici koju su danas vrlo glasno tražili dio, odnosno cijela oporba, interesantno je zapravo da imali smo sada redovno zasjedanje, pogotovo ako pogledamo zadnjih dva tjedna, svaki dan smo bili ovdje raspravljali, ja bih rekao i do dugo u noć o važnim zakonskim prijedlozima i bilo bi dobro pogledati, vratiti malo te snimke koliko je tih danas koji su vrlo bili glasni oko traženja izvanredne sjednice sjedilo ovdje, primjerice o zakonu po izbornim jedinicama, neki dan ovdje smo bili do nekih pola deset, deset na večer, bilo je svega njih ovdje nekih 5-6 možda zastupnika, ili o nekom drugom, o LNG-u ili nekom drugom pomorskom dobru i morskim lukama, kažem, nije ih ovdje bilo, a sada ti isti traže sazivanje izvanredne sjednice. Prema tome, još jedna dvostruka mjerila, još jedno su pokazali licemjerje, da ne spominjem njihovo licemjerje koje su pokazali, primjerice, pri zadnjoj interpelaciji koju su poslali Hrvatski sabor, gdje su toliko zabrinuti pod navodnicima bili oko osobnih podataka građana, da su čak ostavili najbitniji članak iz svoje interpelacije iz 2021. godine koje govori o poslijeratnoj obnovi kuća, stanova. Prema tome, ovo sve što su danas ovdje govorili glasno kada su upaljene kamere, a s druge strane ono što zapravo u praksi rade i pokazuju ovdje kroz rad ili nerad u Hrvatskom saboru, dovoljno govori o njihovom licemjeru, dovoljno govori o tim dvostrukim kriterijima koje cijelo vrijeme pokazuju. I ono što sam rekao, oni su pokazali danas ovdje ovim slikanjem u Hrvatskom saboru na ovim stubama, to najčešće rade, dakle, djeca ili kad dođe netko u posjet u Hrvatski sabor, to im je zadnja akcija što naprave prije nego izađu iz Hrvatskog sabora. Tako je danas ujedinjena oporba, ujedinjena u neradu, pokazala zapravo što su napravili i što žele napraviti dva sata prije nego što su napravili svi ostali zastupnici, dakle otići što prije moguće na godišnji odmor. Ono što je rekao kolega Zekanović, očito bojeći se gužve na Lučkom ili na dionici A1.